Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i nastaje, vijeke vjekova. Bože naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim.
Guardiana Sena, Giuliana Mai, la vostra centro di trave voi e Jesus. Sveti. La gospodina je u gospodinu.